Poštovani gledatelji, evo ovdje u Sinju pratimo 16. nacionalni sajam pršuta. Pogledajmo kako je bilo. Mi smo godinama pri vrhu u svezi kakvoće pršuta, što dokazuju mnoge nagrade, a posebice ovo drugo šampionsko odličje na ovogodišnjem sajmu u Sinju, kaže Stipe Baturina, upravitelj poljoprivredne braniteljske zadruge Svilaja. Drago mi je što sam ja to, ali to bi trebalo više značiti mojim podmlatku i njima da mogu raditi, da imaju zašto. Kome sve plasirate proizvod? Pa ovdje najviše po Dalmaciji, nešto gori Kvarner, Istra, nešto Kvarner, Rijeka, oko Rijeke, Krka, tako. Imate svoje prodajne mjesta? Imali smo u Splitu, sad nemamo, imamo u nekim trgovinom manjim ovim. Imamo kapaciteta da još ne možemo napuniti financijski, da napunimo robe. 50 tona tu negdje napravimo robe. Ništa nismo smanjivali, ali malo je bilo teže ovu godinu prodaje, ali nismo smanjivali ništa. Se spuštaju cijene ovih suhomesnati proizvode ili su iste? Pa trebale bi ići gore, sve išlo gore, a sad ostale su iste. To je, a dobro je, za sad dobro. Koliko, 200 kuna, koliko? Pa pršut je rezan i 200, da. A panceta? 80. Svi se šampionskom diplomom u rukama radosti ne manjka i u obitelji Proso. Prvi put na sajmu u Sinju je to prestižne nagrade, koja potvrđuje kvalitetu njihovih proizvoda. Dojmovi super, hvala organizatorima na ovoj nagradi i ovo je naš rad, to se vidi. Pršutana je otvorena u 12. mjesec, znači sad tek ove godine, radimo sa maloprodajama u Splitu i bavimo se uslugom sušenja i obrade mesa. Znači od 89. poslujemo na splitskom području i sve se radi po najboljim standardima, na kvaliteti proizvoda, to je najbitnija stvar. Odakle nabavljate svinje? Hrvatske su svinje ovdje, klaonica Mel Lovrić, isključivo, znači domaće svinje, produženi tov. Što kaže supruga, vi također ste u poslu zajedno. Otkrite nam malo što vi radite i hoće li ovo nešto pozitivno značiti za trženje, za vašu pršutanu? A što radimo? Ja, isključivo smo u pršutani skoro pa cijeli dan. Evo, ja sam zadužen na najviše za higijenu. Uporan daljni rad i nastavak ovog našeg rada, dugogodišnjeg, mi smo 30 godina mesari. Tako da nam je, tako je tradicija, to je nam u krvi, to je to. Inače, svih 10 ocjenjivanih pršuta ima iznimnu kakvoću, a pri bodovanju su presuđivale decimale, ističu iz povjerenstva za ocjenjivanje. Jedna riječ koja može obilježiti ovogodišnje uzorke, to je ujednačenost. I naravno da tome se i teži prilikom i standardizacije proizvoda, to smo ovaj put vidjeli. Jer kad gledamo realno bodove koji se dodjeljuju sukladno pravilniku, ovdje bi rekla da će šampion odlučivati decimal. Poznato je da se zbog epidemioloških mjera sajam održao u drugom kasnijem terminu, te se trebao reducirati i broj izlagača. Ali svi pršutari i ostali proizvođači drugih tradicijskih proizvoda nisu krili oduševljenje, što su imali prigodu predstaviti proizvode u ovo izazovno pandemijsko vrijeme, jer promicanje proizvoda jamči bolju prodaju. Evo, već nekoliko godina na sajmu pršuta. Je. Kakva su vam iskustva? Kako se plasira vaš proizvod? Naš proizvod se dobro plasira, već smo postali neki brend, bavimo se znači isključivo domaće svinje i uzgoj iz Hrvatske za naše tržište, imamo svojih 5-6 dućana i to uspijemo plasirati kroz to. Je li nam pomogne ovaj sajam? Pa naravno da pomogne. Dosta ljudi, drugi koji nisu čuli za nas pa te tu vidu i tako ustupimo kontakte. A najbitnija je kvaliteta. Svaka roba ima svoga kupca, tako da ljudi su se hranili zdravo i u koroni. Isto smo proizvodili, standardno, 2000 pršuta proizvodimo, 1000 svinja godišnje, znači na bazi godine. Ovo je cijela feta tradicionalno, inače struka kaže da se čak može i pola fete rezati. A to jesam čuo, tako Talijani i Španjolci režu, a u nas je klasika da se reže cijela feta.
Pa sajam znači dosta. Sami sebe promoviramo, roba ide tako. Nije kao što je bilo prije 2 godine, malo je ta korona usporila. Sve je to stalo kao i svugdje u cijeloj Hrvatskoj i u svijetu, ali evo, moramo doći. 15. je godina, 16. je sajam pršuta, ja 15 godina dolazim. Donijeli smo kulen, seka, kobasica, pečenica, slanina i šunka bez kosti. To je sa svinjama iz Slavonije. Ima nas trojica u našoj Vukovarsko-srijemskoj županiji, imaju 3 klaonice i nas trojica koliko možemo otkupimo, ali ima viška, ali ovi Dalmacija slabo dolazi po to. Znači, što očekujete od ovogodišnjeg trženja, je li vi prodajete turističkim objektima ili samo u dućanima? Pa imamo i restorana kojim šaljemo dostavu. Naruče robu i mi šaljemo dosta, imamo ugovor sa GLS-om i oni dođu odvezu, ljudi uredno plate. Jeste, pa hvala Bogu, mora se snalazi sam, nema druge. Pazite, mi smo 700 km ovaj daleko. Jesu li isti kapaciteti, koliki su uobičajeni kapaciteti ili su smanjeni zbog pandemije? A prošlu godinu, prošlu sezonu i ovu smo morali smanjiti. Jer nam je od pretprošle bilo malo ostalo robe i morali smo smanjiti rad te pandemije. Ali evo, nadamo se, ako Bog da, staje, ja mislim za godinu da će biti još bolje. Ja se nadam boljemu, nadam se da smo, nažalost, svega ovoga izvukli živu glavu i možda stali malo na loptu i vidjeli nekakve životne vrijednosti. Tržilo se više nije nego je. Jesu počela vjenčanja? Da, u Hercegovini su počela, jer znamo da pršut je delicija koja je našla svoju gastronomsku ponudu na stolu od rođenja pa do same smrti i prati čovjeka cijeli svoj život. Ja se nadam da dolaskom ljeta da će se stanje normalizirati, da ćemo se sljedeće godine vidjeti u nekim boljim i normalnim okolnostima i uvjetima. Pršutana Herceg inače radi tradicionalni hercegovački pršut, dimljeni, s tim da koristimo domaću hercegovačku sirovinu. Pršut je dimljen, u salamuri koristimo začinsko i aromatično bilje i to su pršuti od veličine od 10 do 15 kg. Sajam podržava više mjerodavnih subjekata na lokalnoj, županijskoj i državnoj razini, čiji predstavnici su i ove godine nazočili njegovu otvaranju. Tom prigodom je ministrica poljoprivrede istaknula kako se očekuje velika strukturna preobrazba kroz program ruralnog razvoja, putem kojeg je ugovoreno 95% raspoloživih sredstava, a isplaćeno više od 75%. Još se osvrnuvši na problematiku nedostatka domaće sirovine za sušenje pršuta, obećavši skoro odobrenje bespovratnih sredstava za reprodukcijske centre te raspisivanje natječaja za svinjogojilišta. Da je na natječaj prijavljeno 20 projekata sa traženom potporom 220 milijuna kuna. Evo, ako ćemo o brojkama, svinjogojstvo je na razini samodostatnosti otprilike 63-64%, dakle to je brojka koja stagnira iz godine u godinu. Ukoliko se svi projekti koji su se prijavili na ovaj natječaj realiziraju, mi bi trebali imati blizu 20.000 krmača novih iz tih projekata. Mi bi trebali za 3 godine, kad izgradimo i tovilišta, tu razinu samodostatnosti podići na 85%. A naš udio u svemu tome može biti upravo kroz ovakve manifestacije, kroz ovakvu proizvodnju, autohtonu, gastroponudu i sve ono što našeg čovjeka krasi. Sinjsko polje ima toliki potencijal uz naše turističke brendove, Gospu i Alku, uz blizinu Splita. Programu poljoprivrede grada Sinja, kojega sam i predložio zajedno s svojim klubom u prošlom mandatu vijeća, osigurana su sredstva za 50 do 50 tisuća kuna 2 puta za projekte. Ja ću povećati te iznose, potražnja je puno veća od naših poljoprivrednika, što me veseli zbog budućnosti da navodnimo Sinjsko polje kroz kojega protječe čista Cetina. U Hrvatskoj vam je, samo radi znanja,
od 1,5 milijuna hektara poljoprivrednog zemljišta, pola je neobrađeno, navodnjeno samo 1%. Imamo sve uvjete da uzgajamo, evo u ovom slučaju svinjetinu, svinje od uzgoju u cijelom procesu do gotovog proizvoda. Mi smo najveći uvoznici svinjetine. 1 milijardu eura. Znači 1 milijardu eura svinjetine mi uvozimo godišnje. A uvozi se svinjetina koja se hrani sojinom sačmom koja je tretirana GMO-om, uglavnom iz Južne Amerike. Koliko zapravo znače svi sajmovi? Pa puno znači jer se roba probija preko sajmova. Nalaze se novi kupci, nova tržišta se otvaraju i tako. Restorani, hoteli, konobe i to. Moglo bi se lako desiti da bude jako dobra sezona. Neće biti kao u prijašnjih godina, će biti puno bolja nego prošla sezona. Kako vaša tvrtka posluje? Jeste li radili s manje kapaciteta ili normalno, s obzirom na pandemijske okolnosti? Pa nešto jako malo. A što se tiče mesnica, tu ide pršuti. A iskreno, da bi bili na tržištu, morate biti prisutni. Jer ako priskočite, ljudi vas brzo zaborave. Ali eto, mi smo prisutni i unatoč svemu ovome dobro se održavamo i držimo proizvode kvalitetni, tako da ćemo nastaviti u istom tonu. Uspjeli smo to nekako tu prošlu godinu progurati i nadamo da se ovo neće ponoviti. Da ide kako na nama, tako je, kako nama, tako i svima ostalima. Ovo događanje nije samo platforma za izlaganje, nego i za poticanje ruralnog razvoja. To podrazumijeva informiranje, educiranje, savjetovanje, a sve s ciljem poboljšanja življenja i privređivanja na prostoru sveukupnog dalmatinskog zaobalja, ali i šire, naglasila je Ana Barač, organizatorica sajma. Ovo je bio prvi nacionalni sajam pršuta u Republici Hrvatskoj. Ovdje su dolazili oni koji su sada veliki, nekad su bili mali. Reklama koja se dobije na ovom sajmu putem osvojenih nagrada je nemjerljiva. Znači, oni dođu, stasaju i odu. Dolaze novi. I to je zamašnjak veliki za proizvodnju. Znači, veliki su tu, mogu se s nami snalaziti, a mali trebaju stasati. I tako je i ove godine bilo. Bilo je onih koji su svih 16 godina tu, a bilo je onih koji su prvi put došli i dobili su nagrade iznenađujuće. Znači, ali povjerenstvo koje radi, znači ono radi posao da se taj brend, taj pršut, da se proizvodi na način kako treba. Već smo dogovorili sastanak da popravimo možda neke parametre u pravilniku da bismo usmjerili te nove proizvođače na način kako bi taj proizvod trebao izgledati da bi se sutra kvalitetno plasirao kao izvorni, kao naš domaći proizvod u suradnji sa tradicijom. Ova nagrada nije samo radi nagrade, i ovaj sajam nije samo radi izložbenog dijela, nego i radi edukacije, jel tako? Evo, to je sve u kontekstu ovoga što mi pričamo. Tako je, ovaj sajam je imao jučer u svom sklopu prezentaciju mjera ruralnog razvoja na kojoj su se i proizvođači i posjetitelji informirali o svim novostima koje nam slijede u ovoj godini. Mi radimo te projekte, znači kao i mnogi drugi, pomažemo i sve prepreke koje oni imaju nastojimo usuglasiti i vidjeti gdje se one događaju da bi što kvalitetniji natječaj koji slijede bili i da bi se oni mogli prijaviti. Evo, ja se nadam da će se svi oni koji su zainteresirani, svi oni koji su u poljoprivrednoj, primarnoj proizvodnji, u sljedeće vrijeme se prijaviti za neku preradu, jer to su nam natječaji koji slijede i koji će se, mislim, iskoristiti, imaju dovoljno sredstava da bi oni se iskoristili. Gospođo ministrice, mi danas ovdje smo na sajmu pršuta. Postavljeno je pitanje od čega će se proizvoditi pršuti. Poznato je da je svinjogojstvo u Hrvatskoj godinama, da ne kažem desetljećima, u slobodnom padu. Vi ste dali informaciju koja čini se taj slobodni pad zaustavlja i pokušava okrenuti trend. O čemu se radi? Dakle, radi se o natječaju namijenjenom za izgradnju novih reprodukcijskih centara. Dakle,
kojeg prati također i natječaj koji je namijenjen izgradnji gnojnica, da bismo rješavali oba problema odjednom, a u pripremi je natječaj za tovilišta, što bi trebao biti sljedeći korak. Mi smo taj natječaj objavili još prošle godine, dali smo dovoljan rok za prijavu, preko pola godine, zato što je to našim proizvođačima trebalo, riječ je o potpuno novom natječaju. Bili smo rezervirali 250 milijuna kuna. Mislim da činjenica da se prijavilo 20, da je prijavljeno na natječaj, za primanje je završilo 34. ponuda, da je na natječaj prijavljeno 20 projekata sa traženom potporom 220 milijuna kuna. Evo, ako ćemo u brojkama, svinjogojstvo je na razini samodostatnosti otprilike 63-64%, dakle to je brojka koja stagnira iz godine u godinu. Ukoliko se svi projekti koji su se prijavili na ovaj natječaj realiziraju, mi bi trebali imati blizu 20.000 krmača novih iz tih projekata, neka je 15, ali ako se svi realiziraju trebaju biti blizu 20. Po našim računicama, uzimajući i ispod prosječno, ako tako mogu reći, prasenje, ispod prosječno, mi bi trebali za 3 godine, kad izgradimo i tovilišta, tu razinu samodostatnosti podići na 85%. Puno stručnih ljudi u ovom segmentu od mene kažu da smo mi s ovim natječajem i uz preradu koju konstantno financiramo, a ne da smo digli alokaciju za posljednji natječaj za gotovo 500 milijuna kuna, da mi rješavamo ovim potpuno problem hrvatskog svinjogojstva. Ali tovilišta će vjerojatno biti disperzirana. Hoće li biti moguće, ja ću vam iznijeti primjer cetinskog kraja. Vi danas na ovom prostoru od preko 1000 km kvadratnih po zakonu ne možete izgraditi baš nikakvu farmu, jer su urbanisti toliko zakomplicirali život poljoprivrednicima da poljoprivrednik, ukoliko želi proizvoditi, mora graditi bespravno i krenuti u bespravne objekte, u njima proizvoditi, jer jednostavno nije moguće dobiti građevinsku dozvolu za gradnju farmi. Pa, mnogi se žale na tako što to je jedan trajni problem, ali mislim da ćemo ga mi uspjeti u suradnji s jedinicama lokalne samouprave otkloniti. Ova vlada i ovaj predsjednik vlade u svakoj prigodi ističu kolika je strateška važnost proizvodnje hrane. Pod jedan, to je jedna od najplemenitijih djelatnosti koja nas povezuje sa našom kulturom i tradicijom. Ali ono što se ne smije zaboraviti, da su poljoprivredu u svim fazama njezinog razvoja nosile investicije. Investicije se moraju poduzimati i Hrvatska mora težiti, naravno ne u svemu, sukladno svojim resursima, mora težiti prehrambenoj sigurnosti, nećemo sad reći u svemu naravno samodostatnosti jer nemamo za sve takve, a jednoj prehrambenoj sigurnosti mi smo to dužni svojim građanima. Oni su to također pored vlade prepoznali i zbog toga smo dužni uložiti dodatne napore, kupuju sve više hrvatske proizvode. Mi u jednoj teškoj godini imamo sjajne pokazatelje. Neki su možda i slučajni, ali nisu svi. Neke su mjere pogođene i ti hrvatski poljoprivrednici investiraju i rastu. Problem rascjepkanosti, problem neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, pored potrebe za generacijsku obnovu, su problemi broj jedan. Svjesni smo toga, zato smo mi sada i prioritizirali kroz nacionalni program za otpornost i oporavak komasaciju, zato se organiziramo sastanke i sa jedinicama lokalne područne samouprave i angažirali smo i radne skupine koje nam trebaju pomoći u ovakvoj politici. Hrana se mora proizvoditi, investicije moraju se organizirati produktivno, dakle oni koji ulažu u reprodukcijske centre, a to je sirovina. To je ono što trajno rješava pitanje, ne tovilišta, nego reprodukcijski centar. Znači, oni koji ulažu u to mora imati mogućnost i prednost za dobivanje tovilišta i mi ćemo na tome raditi. U Splitsko-dalmatinskoj županiji je iz programa ruralnog razvoja, dakle namijenjeno poljoprivrednicima prije svega, a i prerađivačima, jedinicama lokalne samouprave, ugovoreno 717 milijuna kuna vrijednosti potpore, pri čemu je isplaćeno gotovo, čini mi se, 490 milijuna kuna, što svjedoči da se te investicije doista realiziraju, a ukupna vrijednost projekata je i značajno viša jer se ti projekti sufinanciraju. Poljoprivrednici moraju dati svoje sredstva. Istaknula bih također da je iz tog programa ruralnog razvoja ugovoreno na području Splitsko-dalmatinske županije
financiranje 18 dječjih vrtića. Mi ćemo danas jedan od tih 18 vrtić Sretno dijete u Hrvacama posjetiti. 6 nerazvrstanih cesta i 11 sustava za vodoopskrbu i navodnjavanje. Mnogi nas pitaju zašto mi kao Ministarstvo poljoprivrede radimo i to. Dakle, to je zadaća ovog ministarstva koje je, osim što mora realizirati svoju prvenstvenu zadaću, a to je pomoć onima koji proizvode hranu, da budu što konkurentniji, produktivniji, otporniji na različite izazove. Mi isto tako imamo jednu časnu ulogu skrbi o temeljnim uslugama hrvatskog sela, kako bi oni mladi koji želimo privući imali osnovne uvjete, za početak osnovne, no u srednjem roku i bolje uvjete nego što su u nekim urbanim sredinama. Zato ćemo i u novom programskom razdoblju nastaviti financirati male projekte lokalne infrastrukture, ali krenut ćemo i korak dalje, pa to nam govori i novi natječaj u kojem će recimo jednu istaknutu ulogu imati tržnice, ali one tržnice koje će moći dokazati zastupljenost obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, povezivanje, kratki lanci, široko pojasni internet, sve će to biti naš daljni korak koji je vezan za temeljne usluge hrvatskog sela. Također bih spomenula da smo mi više od 300 milijuna kuna potpora dali dohotku poljoprivrednicima Splitsko-dalmatinske županije iz izravnih plaćanja, a što se tiče operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo, to je najmanji fond, najmanji strukturni program u Hrvatskoj, međutim na području ove županije ugovoreno je projekat o vrijednosti od 293 milijuna kuna. Veseli me reći da je većina takvih projekata ugovorena za razvoj gospodarskog ribolova na moru i za razvoj akvakulture, ali vrijedi spomenuti i alokacije koje se odnose na ribarske luke, na ribarsku infrastrukturu, pa su ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji ugovorene dvije takve za sada, Brižine i Komiža. O dragane, večeraj pa dođi, nemoj gladan i tako si jadan. Smo napravili apsolutno sve na razini Vlade Republike Hrvatske i resornog ministarstva da ne samo da turizam pokrenemo, nego da pokrenemo onaj organizirani turizam, dakle koji nam garantira složene turističke proizvode, dodanu turističku vrijednost i veliki broj gospodarske aktivnosti, dakle ne samo individualni gosti, nego organizirane grupe i agencije i prijevoznici, vodiči, atrakcije, od svih različitih turističkih proizvoda, između ostaloga i ovoga ovdje što danas gledamo, a to je dakle agroturizam i naravno enogastronomija, i očekujemo da ćemo ove godine uzimno to sve skupa ostvariti. Vidite da smo prva zemlja u Europi koja je pustila dakle COVID EU digitalni COVID certifikat. To nije napravljeno zato što želimo se pokazati da smo možda najbolji u razvijanju digitalnih aplikacija, nego smo htjeli poslati vrlo jasnu poruku od strane Vlade Republike Hrvatske da smo prva zemlja, da smo itekako spremni i da gosti mogu kod nas doći, preći granični prijelaz kao u ona vremena kada je to bilo vrlo jednostavno i brzo, i da smo zdrava, sigurna destinacija koja nudi jedinstven doživljaj. Cijeli niz aktivnosti koje je provodila Vlada cijelu ovu godinu nas je dovela u situaciju da to danas možemo reći. Dakle, mi smo očuvali radna mjesta, ljudi su zaposleni, poslovnim subjektima je relativno lako pokrenuti se, što je izrazito bitno. Prošle godine smo imali dobre rezultate, ove godine očekujemo još puno bolje rezultate. Naravno,
ne može to biti na onim brojkama iz 2019. godine, ali itekako može biti jako dobro i sigurni smo i vrlo smo optimistični da ćemo imati jako dobru turističku sezonu. Protekli tjedan dana imamo nekakvu prosjek oko 150 tisuća gostiju dnevno, brojke još nisu izašle sada za ovaj vikend, očekujemo značajno veće. Da. Dakle, naravno, mi sad već negdje rastemo u odnosu na prvih 5 mjeseci prošle godine nekih 40%, tako da očekujemo uistinu dobre rezultate i očekujemo dobru jesen, pa i zimu, što je jako bitno za našu cjelokupnu turističku sliku. U proljeću, a to je vrijeme kad smo zaokupljeni raznim vanjskim radovima, gotovo izluđeni od obaveza, a u te vanjske radove zapravo spada i dio hortikulture koja ima veze s poljoprivredom. Hortikultura zanima veliki broj ljudi, zanima sve privatne osobe, hotelijere, restorane, vlasnike bazena itd., tako da svatko nastoji nešto poduzeti, a da bi njegovo okruženje bilo bolje, da bi bilo prestižno. Koji su to biljni hortikulturni sadržaji? Evo da ih pokušam samo u grupama nabrojiti. To je sezonsko cvijeće, svi to znamo, pa su razni grmovi, trajnice, žive ograde, stablašice. Mi smo u Sjemenu na temu podizanje travnjaka i živih ograda čak napravili novi DVD koji evo nije u prodaji, ali će biti za kratko vrijeme, tako da će to također biti vrijedno pogledati kad bude prilika. Vrlo često smo u dilemi koju kulturu odabrati za koju skupinu. Pa kad uzmemo sezonsko cvijeće, čovjek se pita što bi ja to i gdje bi stavio, pa bi mogao kazati da je tamo moguće izbor vrlo veliki i kad pogledate kroz rasadnike, kad pogledamo kroz proizvodnju naše firme Sjeme, kad pogledamo kroz naše agrocentre, kroz cvjećarne, onda doista je ponuda velika. Međutim, ove godine ima jedan problemčić koji je vezan za to da je puno sezonskog cvijeća koje se zna obnavljati propalo, a neki subjekti u priobalju zapravo nešto manje i rade taj dio posla, tako da je priliv potrošača i zainteresiranih na određena mjesta doista ove sezone veći. Evo, gledam u našem centru, baš u Splitu, u Zadru mi kažu da je slično, što god se od cvijeća donese, to se tako reći sve rasproda. Kod odabira trajnica bilo bi prikladno da se ljudi opredijele u određenoj mjeri, ne isključivo, na autohtone kulture. I kogod nam dođe iz bijelog svijeta, on će prepoznat nešto možda što kod njega nema. Žive ograde, živice su vrlo pronicljiva stvar koju treba birati za različite namjene. Kad bismo vidjeli koliko tog ima, to je izbor ogroman.
Za živice se najčešće biraju uvijek zelene kulture, dakle zim zelene, ne listopadne. Trebamo li živicu visine metar, dva, tri? Mi to biramo. Dakle, možemo odrediti visinu živice kako god hoćemo. Evo iza mojih leđa živica je Fotinije, divna živa ograda, posebno u trećem, četvrtom i dijelu petog mjeseca, crvenkasta, osebujna. Iza toga zapravo gubi tu boju i postaje malo bezlična, ali je uvijek zahvalna. Cvijeta uglavnom ima u rano proljeće, međutim postoje i druge živice. Neki vole lovor višnju, neki vole lovor, neki vole oleandar, neki vole teukrijum, neki vole buksus. Dakle, ima toliko toga da zaista se može odabrati kome što treba. Međutim, kad bi čovjek trebao primijetiti šta se događa, dio ljudi hoće kupiti lovor višnju. Lovor višnja ima svoje mjesto u ogradama, naravno. Kad biste mene pitali, ja bih rekao umjesto lovor višnje, ja bih radije stavio lovor. Lovor. Lovor je autohtona mediteranska primorska kultura, dobro podnosi sve nedaće. Ako se dobro uzgaja, to je lijepi, gusti sklop, niski, srednji, visoki, što god hoćemo. A što je u neku ruku možda i vrlo bitno, lovor ćete svakome gostu ubrat rukovet i reći evo odnesi ti to svojoj kući. Treba imati na pameti da te živice treba održavati, dakle njih treba rezati, njih treba prorjeđivati. Kad sam spominjao lovor, pa lovor višnja, pa sve te kulture, one znaju odrveniti, odebljati, narasti debele i ako se debele grane ne iskorjenjuju, a ostavljaju nove mlade, onda vremenom dobijamo jednu gotovo šumu koja podsjeća na ogrjevno drvo. Tema regeneracija živice, odnosno regeneracija lovora, obrađena je na YouTube-u naše stranice Sjeme d.o.o. i tamo se može detaljno vidjeti na koji način se može živica stalno obnavljati da bude u punoj kondiciji. Želimo li dobar dojam kod bilo koje hortikulturne biljke, pa i živih ograda, njih treba gnojiti, njih treba zalijevati, dakle rekao sam da ih treba rezati, a povremeno u toku vegetacije bar jedanput trebalo bi poprskati i protiv nekog štetnika. Nekad se zna javiti lis na uš. Ali ako hoćete imati dobru živicu, dobar travnjak, dobru hortikulturu, onda te biljke trebaju kompleksnu biljnu hranu, dakle sve hranjive elemente, želimo li da to bude dobra, lijepa, intenzivna i zdrava boja. Ja bih rekao da jedan od tih kompleksnih gnojiva je onaj poznati ort frutkal za sve kulture i za povrće, za voće, za hortikulturu, jer ono ima u sebi 11 hranjivih elemenata. Želimo li više potaknuti rast i tamniju boju lista, dobro je ortfrutkalu dodati malo dušika ili kroz kan ili dodavanjem još nešto uree. Tu nema to prepustiti sudbini pa što se dogodi. Dakle, hortikultura je obaveza. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za ovaj put. Vidimo se u idućoj emisiji. Lijep pozdrav i do gledanja!